Obilježavanje u Mostaru počelo je polaganjem vijenaca i svetom misom zadušnicom u vojarni Stanislav Bajakraljević. Ovom svečanosti odana je počast svim umrlim, poginulim i nestalim pripadnicima HVO-a, civilima i žrtvama Domovinskog rata. Danas smo se okupili ovdje u spomen kapeli svetog Ivana Krstitelja, zaštitnika 2. gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane. U povodu blagoslova svete mise i sjećanja na sve naše poginule i umrle pripadnike kako 2. gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane, tako cijelog zbornog područja Mostar i svih branitelja Hrvatskog vijeća obrane i hrvatskih snaga općenito. U prigodi svih svetih i dušnog dana prisjetimo se naših prijatelja, naših suboraca koji su dali svoje živote za slobodu i opstojnost hrvatskog naroda. Kažem, ovo je prigoda da se otrgnu od zaborava, jer njihova žrtva nikada ne smije biti zaboravljena i evo, na ovaj način pokazujemo ono najmanje što možemo za njih učiniti jeste položiti vijence i služiti svetu misu i prisjetiti se u našim molitvama svih naših prijatelja i dragih suboraca. General Sopta kazao je da se ovih dana sjećamo svih dragih ljudi koji više nisu s nama, a i oni koji su svojom žrtvom osigurali da danas možemo živjeti u svojoj domovini, Bosni i Hercegovini. Danas ćemo upaliti sviću, pomolit se uoči dana mrtvi i dušnoga dana, sjetit se naših prijatelja, naših suboraca, pomolit se da duše njihove u Gospodinu nađu mir i spokoj. Podsjetimo, pri oslobađanju vojarne poginuli su Stanislav Bajakraljević i Mijo Babić, a 14 branitelja je ranjeno. Počast preminulim, poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima, pripadnicima HVO-a, odana je počast širom Bosni i Hercegovine, gdje žive Hrvati, između ostalog u Livnu, Busovači, Kiseljaku, Posušju, gdje su služene svete mise njima u čast.